Tako da neki su hrveni, neki su znani, a Bogami znam dosta ljudi koji imaju po 3, 4, 5 mjeseca su imali 90 dana on i na kojoj strani će se odvijeti. U ekonomskom programu i njegovom značenju prvi put da se pojavio da je verificiran javno objavljen, pa sada ima verificirani zašto nema sučinjavanja i nema javno objavljenih programa. Određeni programi da će čekati sve ili vi pomoći, ne znam, svi koji se ulazi na ne ulazimo mi kažemo da se napravi red, poštivanje i vraćanje svega što je uradilo. Posjeduju dokumentacije za sve naše koje su nastavili koje su bez obzira sada pripremljeni preuzimanje banke do prvog da bi postala vlasništvo velikog puta koji su sad osnovani na mjeci. Da se zahvaljujući i nekako uzimo vreme, pa zahvaljujem sve nas vlade za njih. Hvala gospodinu Kačinjaru. Sada gospodine Dragović. Hvala vam svima, tu smo došli svi na svoje formačke domovine. To se meni simbolično ovaj hotel Esplanada koji se nalazi preko puta od doma Doktora Staračića od Domovine. Iz ovih prostorija 90-ih se i Hrvatska i drama mnogo se događalo. Ja sam isto došao 90-ih i tu se govorio o prvoj prostoriji se narušio. Moram naglasiti jednog mog prijatelja, australskog političara Ted Price, koji je došao isto u Hrvatsku da bi pomogao hrvatskom narodu. On je bio od prvih koji je probio taj red i tražio je priznanje slobodne i nezavisne Hrvatske. Sad je tu došao i odigrao svoje udjela. Danas je građani pohvalni, ali je napravio mnogo za Hrvatsku. Vidjet ćemo kroz sljedećih dana ukazati, a također mjeseci da ova stranka je utemeljena na hrvatskom narodu, naši korijeni su duboko u hrvatskom narodu, u hrvatskoj državi. Vidjet ćemo da imamo područja od hrvatskog naroda ne samo po domeni, nego i seljeništvu. Sa riječima kada pogledam tu okolo, tu nas mnogo ima. Riječi Đurđe Mušića da bi bio razlog sam, ali nisam znao koliko nas ima. Nego ne zaboravimo te riječi, jer nas ima. Kad je bio Domovinski rat počeo, malo nas je bilo. Vi tu koji ste prisutni, ste bili Pavlu slobode. Vi ste oni vitezi koji za vas nas javnost ne zna. Drugi su vaši zastupnika preostali. Drugi se promoviraju kada su oni odigrali neke stvari što bi se Hrvatska priznala. A oni koji su stvarali Hrvatsku i koji su pobjegli za Hrvatsku, njihova imena danas se ne spominju. Tako isto kada pogledamo naš program, ekonomski program, niko ne može niti jednu negativu protiv tog programa. Oni se boje tog programa, jer je to jedini program koji zaista otvara put za slobodu hrvatskog naroda i ekonomskog uspjeha. Gospodin Paša Činari je bio dao uvodne riječi o svom programu koji zaista se temelji u dubokoj povijesti ove države i hrvatskog naroda, gdje smo bili pljačkani već stoljećima i ta pljačka je nastala i danas. Kada pogledamo tu jednog čovjeka koji se zove Daniel Ellerman, on je bio savjetnik Svjetske banke. Riječi neću sada čitati njegove kvalifikacije i što je on prošao, nego je bit u tome što je i on bio prepoznao program koji nosi pravicu do domovine stranke Hrvatske. I on je kazao da taj program nije samo za ekonomski spas naše
Ekonomska politika i politička ekonomija su dvije različite pojmove. Taj gospodin je odmah prepoznao da ukoliko mi izgubimo svoje vlasništvo, mi postajemo robovi. To je što smo i nas, nažalost. Mi smo na pragu robova, gdje će drugi uzimati našu domovinu, gdje će hrvatski narod biti ništa drugo nego rob. Ukoliko mi ne uzmemo naš program ruke, ukoliko ne uzmemo naše resurse, naše sposobne ljude, da stanu i da kažu dosta, više nećemo to dosta. Ovaj je trenutak iz ovih prostorija, ovo su sada povijesni događaji, što ćete vidjeti koji će se kao vatra raširiti u cijeloj Hrvatskoj. Iseljena Hrvatska traži, kao domovinska Hrvatska, traži pravi ljude. Ljudi su već umorni, već ne znaju za koga će glasati, da nema za koga će glasati. Mi smo ti prvi koji smo se stigli preko Primoštena, koji smo došli sada u Zagreb, idemo preko Slavonije, idemo na sve dijelove Hrvatske. Jedan čovjek je prije kazao u povijesti da danas je prva biti pakli slobode Hrvatske. To se dogodilo danas. Iz Dalmacije nama dolaze ljudi koji će tu paklu nositi preko cijele naše domovine. Odmah hvala što ste tu došli, neću vam uzimati više vremena. Ustrajte, kao što smo ustajali za vrijeme Domovinskog rata. Kao to imamo jednoga koje moramo spomenuti. Razgovarali smo o njegovoj prošlosti. Moji roditelji su iselili iz domovine 69. godine radi politički i ekonomski razlog. Tada su bili govorili. Sa istim brodom smo putovali daleko u Australiju, ali naše srce nikada nije nestradilo. Gospodin se bio vratio nazad. Zdenko se vratio nazad u svoju domovinu. Stupio je pred Hrvatskom. To je naša priča. Hrvata od cijelog svijeta. Ponovo smo skupa, moramo ujediniti naše snage u iseljeništvu i u domovini. Moramo namaknuti ove koji nas slaže, koji nam prodaju maglu. Tu smo, više se ne damo i mi ćemo pobijediti. Hvala. Hvala gospodinu Orešući, put je do ove konvencije bio nekoliko 1000 kilometara. Pozivam gospođu Iris Vukić-Škotarac da kaže svoju priču. Dobro večer, dragi prijatelji. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo što ste nas pozvali i što upravo ova platforma krenula s Primoštenama. Drago mi je da ste prepoznali u svih jedne i nezavisno istinima da postoje dobri ljudi koji su i ono što u stvari rade sve ovo što ste vi promatrali željeli iz Zagreba, Australije i svih krajeva Republike Hrvatske. Dakle, mi smo se pridružili vama i vi ste naši. U nama imate su podršku i budite uvjereni da ukoliko ostavimo ovaj rezultat, da ćete imati svoje predstavnike u Saboru i da će upravo Stipe Petrina zagovarati vaš program. Jer vaš program gospodine vaša kačinara je ono što mi tvrdimo cijelo vrijeme. U Hrvatskoj se moraju naći rokovi, moraju se osuditi rokovi i mi moramo početi po našem živjeti. Dakle, vrijeme za pobjedu, a ja se nadam i vjerujem da ćemo imati više nego jednog zastupnika. Hvala vam na podršci. Hvala gospođi Iris Vukić-Škotarac. Završnu riječ ima gospodin Branko Čačić. Dragi prijatelji, dragi gospodo, hvala vam što ste došli da pričate o našu prigodu. Evo ja ću reći nekoliko riječi. Pitaju nas zašto branite se domovina strana Hrvatske. Pitali su nas 71. Mi smo tada odlučno krenuli i evo pojedinaca koji je čast, bio sam među prvima, jer s obzirom da sam bio na području Svude i Bitvica, gdje su događale stvari malo ranije i inače i na
90. tad smo već pristupili po odobrenju osnivanje jedne grupe koja je bila prethodnica kasnije specijalne policije. Znači, na sam vremena krenulo je već događanja i službeno sa 1.3.1991. krenulo je osnivanje specijalne policije na Novoj državi. Sa ponosom mogu reći da sam jedan od prvih dragovoljaca pristupio i preuzeo veliku odgovornost na osnivanje specijalne policije na tom području. Preuzeo takvu odgovornost, svjestan sam bio da odgovaram za određene ljude, što se god događalo i moralno bilo je moja odgovornost. Preuzeli smo odgovornost za obranu domovine od agresora, a po završetku predali političkim elitama na upravljanje u dobroj vjeri da će nastaviti sa izgradnjom prosperitetne Hrvatske kako smo mi zamislili kao branitelji. Nažalost, svjedoci smo nakon 20 godina da to više nije tako. Zašto prije godinu dana branitelji se dobili na strani Hrvatske? Pa upravo zato u 1991. kad smo uvidjeli da su političke elite krenule u jednom određenom drugom smjeru, da je krenula privatizacija po modelu Hrvatska, da se uzelo sve i svašta, da je u biti narod došao na marginu. Zahvaljujući političkom stanju u našoj domovini Hrvatskoj, medijski smo u potpunosti blokirali kako bi nas spriječilo u daljnjem djelovanju. Imamo i revolucionarni program koji zasigurno svi oni znaju i prate i znaju šta se unutra. Ali ne smijem vas tišiti, svi vas sad istina. Naravno da istinu ne žele. Ali smo tu mi, ima iza nas ljudi, to njih druži. Ko su ti ljudi određeni, a evo mi kako zovemo kao apostoli mira. Neko je nas čuo. Znamo da oni to prate, neka ne prate. To je mi posao. Ali mi se nikog ne bojimo, nismo se bojili 1991. Bojimo se i danas. Zato je nastala ova platforma, zahvaljujući našim prijateljima, gospodini prijatelji, Iris i ostala ekipi. Hvala vam na tome. Dok postoje takvi ljudi, Hrvatska ima šansu. Bez brige. I vidjeli smo događanja i oko populacije braniteljske, kome smetaju danas branitelji, smetaju mnogima. Najviše onima koji su u vlasti. Svjedoci smo i događanja, znači, što se tiče Savske, pa ja se ne usudim reći Šapove, to me posjeća, bio sam u bivšoj vojsci, dole je ono Šapac, to me posjeća na nešto na možda, pa ne mogu reći Šapata, nažalost to je tako. Zbog grupe pojedinaca koji su manipulirani politikom, radili njihovim interesima, neka im je to na čast, svi će biti prokazani. Istina uvijek izađe. Stanje koje odgovara pojedincima i političkoj opciji, da nije tako ne bi se tako stavili događaju. Mi, branitelji su dobili na strane Hrvatske, mi ništa ne obećavamo, mi nudimo rješenje. O tome je svjedok naš program, naših prijatelja, Paška Kačinarija, gdje sve više potvrđuju i eminentni stručnjaci, pa i jedni svjetskih stručnjaka, da je to zaista nešto revolucionarno, jer naravno da to nekom smeta. Smeta onima koji su pokorili Hrvatsku. Ali to je njihov problem, to nas se smeta. Shodno tome, stranku smo ustrojili i po modelu, s obzirom kako se Hrvatska treba razvijati, da bi se razvila monopol centralizacije i moći koji se odvija samo u Zagrebu. Zato smo predvidjeli centre potpore u 5 regija, pokrivajući i županije, da bi svi imali jednaku šansu razvoja, a ne samo grad Zagreb, je treba grad Hrvatska. Nije nužno da u povijesti mora biti, može biti bilo koji drugi. I to ima svoju snagu. Ali to je
po meni može daleko više, a on se koristi u onom dijelu koji interesu grupacijama, ali osobno znam da su naši kapaciteti neusporedivo veći. Modeli kojima treba voditi državu treba prije svega postaviti mlade i stručne ljude koji moraju imati preuzeti odgovornost za ono što rade. Treba napraviti jednostavno smjenu generacije i priliku dati mladima, da mlađima svijetom se, kogod to htio priznati ne, a mi ćemo se sada zalagati. Mi kao branitelji, prije svega kao domoljub, naš je cilj da Hrvatska bude bolja i prosperitetna i na to ćemo ustrajati. Nema tih snaga i sila koji nas u tomu spriječiti. Ne želimo da mladi odlaze iz Hrvatske. Evo, imali smo priliku čuti od naših političara, ne želimo nikoga imenovati, da ne bi nekako mi nas prozivali. Mi prozivamo samo dobro, nikoga imenovati recimo, politike nas ne zanimaju. Mi se ne svrstavamo ni lijevo ni desno, mi smo dovoljni. Nas zanima Hrvatska i hrvatski narod i svi oni koji Hrvatska žele voditi. Vrijeme je za ozbiljno naravno. Potrebna je smjena dosadašnjih političkih elita, šansu treba dati mladima u Hrvatskoj i hitno su potrebne reforme. Kako reforma uprave, pravosuđa i zdravstva, u svim segmentima, ali ja osobno ne bi ušao u vidu naravno da trebaju stručni dio, a da je potrebna reforma potrebna. Ulaganje i znanost u prosjeku, to su zanimanja također nacionalnog interesa, a moraju biti adekvatno stimulirani. A nažalost, do sada sam svjedoci da nacionalnih interesa čak uopće i nema. Nisu postavljeni. Potreban je kvalitetan ustroj, a ne prema modelu dolaska na vlast, znači slaženju garniture, podobnost. Ma nama je prije svega biti nikakva podobnost za nacionalna sigurnost. Mi toga nema, nažalost. Sada je razvidno da je neophodno potrebno adekvatna tehnička modernizacija vojske općenito, kako zračnih snaga, ne dolaze previše do bilu, znači i raketnih, i protoraketnih, i oklopnih, i protoklopnih. Svjedoci smo gdje se naša vojska danas nalazi, zbog čega se ne služi vojni rok. Ja ne vjerujem da će se većina složiti da je to neophodno potrebno. Svaka zemlja koja želi zaštitu i nacionalnu sigurnost prije svega. Obzirom na celokupno stanje u zemlji, vrijedi se i moramo se boriti za kvalitet države i naroda u cjelini, jer ako to nećemo, što možemo očekivati? Biti dalje ovce za šištanje, a tvrdi bolje je biti usamljeni ruku nego nečija ovca, ili bolje je biti lovac jedan dan je voli na cijeli život koji je stav. U ovim teškim procesima lakše je ipak biti uporan i ustrajati do kraja za Hrvatsku, ne samo obveza domoljuba. Situacije koje možemo svakodnevno gledati u cijeloj Hrvatskoj, da je burza prazna, a nažalost tireni su puni. Nevedano prolazeći Zagrebu Gočni Maksimir u ulicu, jedan stariji gospodin prilazi kontejner, prolazeći izvadi razmota, unutra je dio sjedmeća nekog relacija, okrenuti na drugu stranu. Ma meni je bilo jako teško, htio sam da pričam, ali nisam imao snage, nastavio sam najavno sam sudeći na noć. Nažalost, to sam Hrvatska ne smije dogoditi. Srce se para gledati u osnovnim školama kako djeca pojedinci nemaju za jednu pecivu. Nažalost, u meni osnovna škola je zakonski obvezna da bi trebalo biti sve besplatno. To Hrvatska može dobiti. Ali ništa se ne događa slučajno. Da naši djedovi baki žive od socijalne pomoći radili su 30 do 40 godina, da se braniteljima dijele imovine u dva dijela, znamo da sve ide iz proračuna, jer su mirovinski stup je, a bukvalno mogu reći ukraden, ispražnjen, samo se prodaje malo, eto, ne znam nekakav reforma, nažalost
Zašto se njih ne dira, zašto se dira domođe? Nikad će doći jednog dana na nas. Pravna država će morati profunkcionirati, inače nam se ne piše dobro. Ako smo i prikazujemo kao jedinstveni da mora biti vladavina prava, pravna država mora funkcionirati, ali jedna institucija gdje počiva sve uslov za suzbijanje organiziranog kriminaliteta mora početi raditi. Mi otvaramo vrata ne počne odmah, ali krenut će i prije i kasnije govorit. I to je neophodno potrebno ako se pozivamo na Europu i idemo prema nekim svjetskim integracijama, onda će morati tako postupati. I sve neke lošice koje su do sada morat će se govoriti. Mi ćemo biti jedna objeđa koji će to pokrenuti za sebe. Ja sam spremni biti 1991. i ja osobno 107 dana sam preko svih mogućih i nemogućih sa svojim prijateljima. Ustrajali smo, pivali smo preko hladne ili zime, ali smo ustrajali sa vjerom. Zato su i tu. Kao nositelj liste u prvoj izbornoj jedinici, volio bih da su tu bili mladi, da su mogli, nažalost, oni čekaju da nije što povučemo, a povučemo, ali priliku daje u mladima, da oni krenu dalje. Moj prijedlog je zaokružiti listu broj 10, predati se dovoljnu stranku i zaokružiti od broja 1 do 14 izboru. Nebitno, ali podržu da svakako to misli. Jer neke stvari moramo vidjeti. Nama je da stalo do svakog živog bića u državi, jer nismo prema nikome isključivi, pravedni smo, ali prije svega treba poštivati važeće propise zakona u državi. Oni imaju novac koji se otuđio od naroda, mislim na vladajuće garniture, kontroliraju medije, imaju sve, ali nemaju Božju novac, nije imamo. Mi smo blagoslovljeni i imamo najjačih saveznika Gospodina Isusa Hrista kojem se klanjamo. I zato nitko ne može protiv nas. Puni smo vjere i imamo dovoljno stvari da osvojimo kad krenemo od oče nebo i zemlja. I za nas će biti samo rezultati i pozitivna energija, da ne bi mislili da se pozivamo na oružje. Svaki onaj koji je bio na prvoj liniji zna što je osjetiti adrenalin pobjede, Oluja nešto veličanstveno. Dolazak generala iz Haga bio sam na tranu, to je neprisiljeno. Jednostavno, su se najnitivno oču skrivati, to je jedan ponos, jedna pobjeda, znamo da nisam kriv za dušu. Na trgu teško je bilo opisati mene kao nositelja liste broj 10 u izbornoj jedinici poruka je narodu, pozivam vas, dajte glas, nekom sa ove liste, ne vas nećemo uzrijebiti. Dragi prijatelji, hvala vam svima od srca što ste došli i uveličiti ovu konferenciju Saveza sa narodom. Naš moto je naš pozdrav za Hrvatsku uvijek, ali prije svega reći vam još nešto. Razgovarao sam s dragim prijateljem, našim generalom Mladenom Markačom. Prije par dana je rekao, idem u seminar u listu Boguša Đorđe svakako. Prijatelji sa vama sam, ali ne bi ništa govorio o njegovo ime dok još s njime porazgovaram što se tiče i oko podrške. Jer bi bilo famozno, vikend prije, on je jedan moj prijatelj, bili su u ovu područje Gore Darovara. I kaže, nema signala, niko nas ne može dobiti. Dođemo u lokalnu bitiju, idemo popiti kavu, uzmemo novine. Veli ja pročitam, dana Mladenu, evo, pročitam novine. Kad na prvoj stranici objava HDZ-a Mladen Markač na našoj listi, niti kome obećao, niti razgovarao. Mi se s takvim stvarima ne želimo služiti. Možemo se pozvati nečije ime, nekada nam ono dozvoli i odobri, jer jedino na pošten način želimo napraviti. Hvala vam svima. Hvala.
Hvala svima što ste se odazvali Savezu sa narodom u ime braniteljskog odgovorne stranke Hrvatske. Ja ću